Dijabetes ili šećerna bolest javlja se uslijed apsolutnog ili relativnog nedostatka inzulina iz pankreasa ili njegove nedovoljne iskorištenosti. Šećerna bolest se naziva i globalnom epidemijom jer broj oboljelih osoba u svijetu raste na razine koje su bile nezamislive prije nekoliko desetljeća. Upravo iz tih razloga stavlja se fokus na edukaciju kao jedan od načina prevencije ovog tihog neprijatelja. Udruga dijabetičara Krug u Livnu je organizirala edukaciju, a predavači su bili dr. Veselin Škrabić i Ante Omazić, koji su predavali o dijabetesu kod djece i gestacijskom dijabetesu. Vidite, istaknuo sam nekoliko puta kako je edukacija temelj svega i kako svaka intervencija na polju dijabetesa je ne samo opravdana, nego stvarno i zaželjena. Pa je i ovakav nastup i predavanje o gestacijskom dijabetesu i predavanje o djece, između ostaloga upoznavanje svekolikog pućanstva, ne samo onih medicinske struke, nego i onih koji nemaju veze sa i nisu u poslovnom kontaktu sa medicinom, o dijabetesu, o potrebi sprječavanja dijabetesa ili ranog otkrivanja dijabetesa. Moguće je danas prevenirati ili spriječiti debljinu koja se nezaustavljivo povećava, nažalost. Moguće je utjecati na takav trend, a sama ta debljina je poticaj ne samo za nastup dijabetesa tipa 2, nego i dijabetesa tipa 1, koji je najčešći oblik ili tip dijabetesa među mladom populacijom. Vi ste danas spomenuli epidemiju debljine, čak ste prikazali nekoliko fotografija pretile djece i spomenuli ste kako to prepoznate, evo možete i za gledatelje spomenuti. Možemo, pazite ovako, debelo dijete je u riziku, znate, za nastup niza metaboličkih promjena koje mi onako zovemo metabolički sindrom. U okviru tog metaboličkog sindroma on može dobiti poremećenu toleranciju glukoze, može dobiti predijabetes, a može dobiti i dijabetes. Na sreću, znate, izgleda da smo mi kao bijela populacija i populacija na ovim prostorima Balkana manje skloni nastupu dijabetesa tipa 2 nego neke populacije u svijetu, posebno populacije u Sjevernoj Americi. I zbog toga je učestalost dijabetesa tipa 2, koji je uvijek kod nas povezan sa debljinom, relativno nizak. Samo 2% od 100% je među novodijagnosticiranim oni koji imaju taj tip 2 dijabetesa. Znači, gestacijski dijabetes je jedna bolest u trudnoći, trudnica. Trebamo ga pod broj 1 razlikovati od drugih tipova dijabetesa. On se najčešće dijagnosticira u drugoj fazi, drugoj polovici trudnoće. Obilježen je vrijednostima u glukoze u krvi koje su povišeno stupaju od normalnih, jel? Što nosi rizik za majku, naročito za dijete, jel, u trudnoći. Po kojim simptomima možemo ga prepoznati? Simptomi su općenito slični, se vežu za simptome dijabetesa, ali ne postoji neki simptom koji je specifičan za gestacijski dijabetes. Sve simptome koje dijabetičari općenito osjećaju su slični u trudnoći. Jel? To su žeđ, pojačano uriniranje, možda neke gljivične infekcije, što je malo specifičnije za trudnoću, učestalije infekcije mokraćnog mjehura, a najčešće su bez simptoma. Kako se dijagnosticira? Dijagnosticira se, znači, na prvom pregledu u trudnoći, radimo svima, mjerimo vrijednosti šećera u krvi, a glavni nam je test, OGT test, od 24. do 28. tjedna trudnoće. Možemo malo prokomentirati i rizične faktore. Znači, rizični faktori su debljina, pretilost, pozitivna obiteljska anamneza, znači ako ima neku obitelj, ima dijabetes ili je mama u obitelji imala gestacijski dijabetes, ako ima sindrom policističnih jajnika, ako ima neku pozitivnu obstetričku anamnezu, znači u prethodnim trudnoćama imala je veliko dijete, recimo preko 4 kile, ili je imala neku tragičan slučaj u trudnoći, to bi bili neki rizični faktori. Koliko je gestacijski dijabetes zapravo opasan? Pa gestacijski dijabetes je opasan ukoliko se ne dijagnosticira, ne prepozna i ne adekvatno liječi. Znači, nema razloga ni opravdanja da bude opasan za trudnicu ukoliko
slijedimo sve korake i pridržavamo se svih pravila liječenja, jel? Znači ne bi trebao biti opasan, jel? Evo, i što je jedno ukoliko se zanemari, onda je opasan, jel? I evo danas vidimo također ovdje edukaciju, je li to zapravo jedan vid preveniranja? Tako je. Znači svaka edukacija, osvješćivanje i znači povećanje svijesti o tome problemu sigurno da pridonosi boljem i prepoznavanju i kasnije liječenju. Dr. Omazić je istaknuo kako loše životne navike utječu na gestacijski dijabetes, te opisao dijabetičku dijetu kao osnovu liječenja svih tipova dijabetesa. Glavna terapija za gestacijski dijabetes je promjena životnih navika, izbaciti ono sve loše, jeli, i pridržavati se dijabetičke dijete koju je vrlo jednostavno i lako ja pretpostavljam provoditi, jel? Najvažniji udio čini u svemu tome kruh sa cjelovitim žitaricama i drugi prehrana sa škrobom, zatim voće, povrće sa manjim udjelom, meso i mliječni proizvodi, znači u još manjem udjelu, i najmanje masnoće i slatko. Dr. Škrabić detaljno je analizirao termin dijabetes i iznio mnoge povijesne informacije poput otkrića inzulina davne 1921. godine. Da, vidite, termin dijabetes znaju svi. Doslovno baš svi, stari i mladi. Dijabetes mellitus je u slobodnom prevodu prema jednoj grčkoj i jednoj latinskoj riječi proticanje slatke tekućine kroz ljudsko tijelo i misli se na slađu krvi i slađi urin. I naravno onaj koji ima dijabetes ima hiperglikemiju, ima povišeni šećer koji se naravno može iz krvi prenijeti i urin, i zbog toga onaj koji ima dijabetes često ima i slatki ili slađi urin koji se vrlo jednostavno pomoću trakica i laboratorijskim drugim metodama može utvrditi. Ispričala ste također još jednu zanimljivu priču, a to je kako je nastao inzulin. Može li par riječi o tome? Slučajno. 1921. godine otkriven inzulin, ja bih rekao u jednom znanstvenom projektu čiji cilj nije bilo otkriće inzulina. Otkrio ga je kolega Bunting, on je bio ortoped, kirurg, znate, i on je imao ideju da istraži sadržaj sokova koji se nalaze u crijevima kod životinja kojima podveže veliki prolaz ili vod između gušterače i crijeva. I kad bi on njima kiruški to zatvorio, uočio je da svi ti psi, a korišteni su bili isključivo psi u to vrijeme, dobivaju znakove dijabetesa. Počinju puno piti, puno mokriti, odnosno mokriti pa piti i da mršave i na kraju ugibaju. Ja? I onda su dalje istražujući otkrili da je, a znalo se već i tako reći i prije, da je izvorište u gušterači, ali otkrili su stanice koje stvaraju luče inzulin i estrahirali su to posebnim metodama. Znači u taj projekt su bili uključeni i biokemičari. I otkriven je inzulin koji je prvi put primijenjen u dječjoj bolnici u Torontu kod novootkrivenog šećernog bolesnika u dobi od 14 godina, i zanimljivo ne da nije umro, nego je ozdravio i živio toliko godina. I naravno to je bilo epohalno otkriće koje je dovelo do toga da već sljedeće godine počela industrijska proizvodnja od jedne firme Lilly u Americi, i već je 23.000 ljudi u Sjevernoj Americi odmah počelo primati inzulin, a godinu dana kasnije, 25. je, u stvari dvije godine kasnije, je inzulin došao i na tržište Europe. Znači, revolucionarni, epohalno otkriće koje kolegi Bantigu po njegovom želji i volji nije donijelo nikakav materijalni probitak, niti on i njegovi nasljednici nemaju nikakav interes u tom otkriću. A mogli su to, znate, patentirati i izdvojiti određeni novčani iznos za to.
Predavanju je prisustvovao i ravnatelj Doma zdravlja u Livnu, dr. Andre Hrgić, koji je naglasio kako je edukacija ključ prevencije te pohvalio aktivnost u drugi krug zbog nastojanja približavanja ovakvih zdravstvenih stanja javnosti. Meni kao pedijatru izuzetna čast što sam danas prisustvovao ovom predavanju. Poznajem profesora Škrabića već dugi niz godina, kao moj mentor tijekom specijalizacije u Splitu, jedan od tri top stručnjaka u Hrvatskoj po pitanju dijabetesa i općenito endokrinologije kod djece. Profesor je sad u mirovini, tako da našao je vremena da dođe u Livno da održi ovo predavanje u suradnji sa udrugom Krug, koju isto kao pedijatar moram pohvaliti i njihovu aktivnost i sve ovo što rade na podizanju svijesti o samoj šećernoj bolesti i približavanju šećerne bolesti javnosti lako je nama koji smo medicinski djelatnici, međutim oni koji nisu medicinski djelatnici običnom narodu približiti jednostavno što znači boriti se i živjeti sa dijabetesom svaki dan. Koliko je bitno o ovoj temi pričati da bi se ljudi osvijestili? Evo, jedan i drugi predavač rekli su da je edukacija zapravo prevencija. Pa tako je, u svemu u životu edukacija, definitivno edukacija i to ne treba prestati ponavljati. Prvo što je potrebno destigmatizirati samu bolest. Bolest u biti ne definiramo kao bolest, nego kao stanje. To je stanje koje uz terapiju normalno je li osoba funkcionira, normalno živi, normalno se razvija, radi, oženi se, ima djecu i tako. Jel? Znači, doživit će duboku starost sa dobro reguliranim dijabetesom. Dakle, treba naglašavati kontrola. Vidjeli smo i u prezentaciji da je profesor se osvrnuo na to da su čak i u 18. stoljeću liječnici tadašnji ukazivali na važnost samokontrole. Dakle, to je ono što moramo, o čemu moramo voditi računa. Roditelji djece sa dijabetesom trebaju imati stalan nadzor nad tim, bez obzira bilo dijete imalo 10 godina, 15 ili 18 godina. Roditelji tu moraju imati glavnu riječ i naravno uz nekako povjerenje prema djetetu graditi taj odnos, jer to dijete će za par godina preći u odraslu dob, krenut će se brinuti sam o sebi, zasnovat će svoju obitelj i tako dalje, morat će brinuti i o sebi i o svojoj, svojim potomcima, tako da ta neka izgradnja odnosa je nešto što je najbitnije u tom nekom adolescentnom razdoblju. Udruga dijabetičara Krug aktivno djeluje na destigmatizaciji dijabetesa s naglaskom na educiranje, jer educiran i osviješten čovjek velikim dijelom može pomoći samom sebi. Pa danas u sklopu ovog našeg projekta koji je cjelogodno traje, znači edukacija i prevencija, jedan od dijelova koji mi smo danas odradili, znači dvije teme, gestacijski dijabetes, dijabetes u trudnoći, i problemi sa dijabetesom, komplikacije, sve koje se odražavaju i na dijete i na majku. I poslije toga je govorio profesor Veselin Škrabić, pedijatar, dijabetolog, endokrinolog, koji je u mirovinu otišao, a radić kao dijabetolog na KBC Firole. Vi kao udruga se stvarno trudite da dižete svijest, da educirate. Ovo je samo jedan od nizu vaših projekata koje vi vršite tijekom cijele godine. Pa tako, evo, i predavači su uvijek samo naglašavaju edukacija, podizanje svijesti, a educirani pacijenti i educirane osobe su mogu sami sebi pomoći, znači preventirati bolest, znači ranije dijagnosticiranje pred dijabetes. Evo, čuli smo i u gestacijskom dijabetesu da se to spominje kao predijabetes. Znači, 50% slučajeva se može riješiti samo pravilnom ishranom, tjelovježbom i svim ostalim, načinom života, samo ga promijenite, nesjedlački, malo više aktivnosti, regulirajte prehranu i predijabetes ćete vratiti na stanje zdrave osobe. Ali ako vi nećete to raditi, ako ćete se nastaviti sjedlački život i prejeda se, vidite kad dijabetes vodi ka komplikacijama, ne voli dijabetes, to je najveći problem dijabetesa što ne voli, ali kad zavoli je već kasno. Vi ste izgubili vid, ili su problemi s bubrezima, krvožilni sustav je stradao, ja ne znam šta više treba ljudima da se pokaže, a ne pričamo o amputacijama, dijelova stopala, noge i svega ostalog. I vidimo danas ovdje, sala je bila popunjena do zadnjeg mjesta. Jeste li zadovoljni? Pa sala danas primala je 100 sjedećih mjesta. Imala ste sa strane sigurno preko 120 sudionika. Nama je zbilja drago što ljudi dolaze da se educiraju, pogotovo medicinski djelatnici.
da prošire svoje znanje, ne da li ne znaju, hvala Bogu da znaju, zato jesu tu, da prošire svoje znanje i o dijabetesu kod djece, gestacijskom i svim oblicima dijabetesa, komplikacije i svega. I zato mi nastavljamo s ovom edukacijom. Iduća je planirana za Tomislavgrad, najvjerovatniji problemi sa bubrezima i vi da ćemo uzeti jednog internistu, mladog koji će pričati o dijabetesu tipa 2. Samokontrola je jedan od osnovnih oblika liječenja dijabetesa, a s obzirom na to da vršenje samokontrole nikada nije bilo jednostavnije, ne postoji opravdanje da se ne prakticira. Pa hvala Bogu, razvoj tehnologije kao i u svim poljima našeg društva, tako i u medicini, i lijekovi i aparatura i sve ono što je nužno za kontrolu same šećerne bolesti se razvija i to je praktično nekakav minimalistički i izgled. Evo, vidjeli smo i pumpi i iglica i samih penova, tako da pojednostavljeno je dosta i u principu je samo na osobi da shvati da uz tu terapiju on može savršeno zdravo živjeti, zdravo se ponašati i imati sve normalne aktivnosti kao i zdrava populacija. Pa danas je samo kontrola pomoću samomjerača koji se vrlo jednostavno postavljaju u podkožno tkivo, a traju više dana, od 6 do 14 dana, toliko jednostavna i efikasna da nema prepreke da bilo tko to koristi, a posebno oboljeli u ranoj životnoj dobi, znači oboljelo dijete ili adolescent. I ova sredina, odnosno ovaj kanton, znam da je puno toga napravio na ne samo na promociji, nego i na mogućnosti besplatnog dobivanja pomagala za kontrolu dijabetesa, ali samo s obzirom da točne pojedinosti ne znam, neću se upuštati u to, ali evo, naglasit ću kako u Hrvatskoj svako dijete i svaki adolescent ima pravo na doslovno na besplatne sva pomagala da bi liječili i kontrolirali svoj dijabetes. Slušajte, znate za šta je opravdanje za naš narod? Neće napraviti samo kontrolu, jer kad napravi samo kontrolu, vidjet će da su povećane vrijednosti razine šećera u krvi i odbit će da on ima šećernu bolest. Jer ako imate šećernu bolest, morate se liječiti. Ali vas ništa ne boli i zato je to problem. Ljudi Boži, nemojte da vas zaboli od dijabetesa. Jer to već sad, tad će biti već kasno. Nekoliko je faktora u liječenju šećerne bolesti, ali temelj leži u educiranju i informiranju oboljelog o samoj bolesti, važnosti pridržavanja pravilne prehrane i fizičke aktivnosti te načinu primjene terapije. Upravo navedeni faktori doprinose boljoj motiviranosti pacijenta i uspješnijem liječenju, a bez redovite samokontrole nema dobre regulacije glukoze u krvi ni zadovoljavajućeg liječenja.